Ove zgrade neobičnog oblika iza mene nisu nastambe bića iz svemira. Nalazimo se u selu Gregurovcu, a te zgrade su postrojenja bioplinare. Što su to točno bioplinare, pitat ćemo direktora proizvodnje Aleksandra Sandića i voditelja proizvodnje Dalibora Čakiju. Bioplinska postrojenja su postrojenja u kojima se raspadom organske tvari kao finalni produkt nastaje električna energija, toplinska energija i organsko gorivo. Sva sirovina, to može biti otpad, može biti nusproizvod životinjskog porijekla, koji ima u sebi organske tvari, može se koristiti za proizvodnju bioplina. Osnovne sirovine prilikom pokretanja bioplinskog postrojenja su nusproizvodi životinjskog porijekla, to su gnojevke, stajnjaci i energetske sirovine poput kukuruza i soje. Kukuruzna silaža je u biti najjednostavnija zato što se može uskladištiti prije nego što bioplinsko postrojenje krene sa radom. Jer da bi pokrenuli bioplinsko postrojenje trebamo od nekud energiju. A tu energiju je najlakše uskladištiti u kukuruznoj silaži. Nama nije cilj u bioplinskom postrojenju koristiti velike količine kukuruzne silaže. Cilj je u bioplinskom postrojenju zbrinjavati nusproizvode životinjskog porijekla i organski otpad. I nama je cilj kroz dugi niz godina, jer ovdje smo minimalno 14 godina, koliko imamo potpisan ugovor sa Croteom za isporuku električne energije, smanjivati svake godine unos kukuruzne silaže sa nusproizvodima i organskim otpadom. Funkcija kupole nam služe za hvatanje bioplina koji kasnije odvodimo preko plinovoda, preko puhala do kogeneracijskih jedinica. Kogeneracijske jedinice koriste bioplin kao svoje pogonsko gorivo i one na sebi pokreću velike generatore koji proizvode električnu energiju. Evo, nalazimo se u upravljačkom kontejneru koji je u stvari mozak cijelog postrojenja. Imamo kontrolu, mogućnost i nadzor i vođenje cijelog postrojenja preko mobilne aplikacije. Preko te mobilne aplikacije mi imamo mogućnosti puštati u rad pumpe, otvarati i zatvarati ventile, prepumpavati sirovinu iz jednog fermentora u drugi, kontrolirati temperaturu, razine plina, rad motora i sve ostale funkcije. Mi imamo trenutno 3 bioplinska postrojenja. Prvo bioplinsko postrojenje u Gregurovcu, pored Križevaca. Ono je instalacijske snage 2 MW električne energije i 2 MW toplinske energije. Drugo postrojenje u Orehovcu, isto pored Križevaca. Instalacijske snage 1 MW električne energije i 1 MW toplinske. I u Slatini, pored Virovitice, 2 MW električne i 2 MW toplinske. Zamješavamo sirovinu koju kasnije koristimo za proizvodnju bioplina. Konkretno to je kod nas u većem dijelu kukuruzna silaža i gnojevka. Uloga gnojnice je prvotno da pospješuje kemijske procese koji se događaju unutar fermentora. Znači, za optimalan rad bioplinskog postrojenja potrebne su određene dnevne količine gnojevke. A s druge strane, rješavamo stočare i farmere svakodnevno njihovih količina gnojevke na način da ih iskorištavamo u bioplinu i nakon izlaska iz bioplinskog postrojenja nastaje
organskog gnojiva koji se zove digestat, koje je onda puno bolje za polje nego gnojivo. Znači sva ona sirovina koju smo ubacili u fermentore, nakon što je isfermentirala, ona izlazi van ovdje kroz separator gdje se odvaja kruti od tekućeg dijela, koji kasnije naši poljoprivrednici voze na svoje poljoprivredne površine za gnojenje. Stočari imaju korist od bioplinare tu što svakodnevno svoju količinu gnojevke i stajenjaka mogu odvoziti na bioplinsko postrojenje. I s jedne strane ne moraju zadržavati gnojevku i stajenjak ispod životinja i ne moraju investirati u izgradnju laguna i betonskih deponija za navedene nusproizvode. Bioplinsko postrojenje u biti možete usporediti sa kravom. Jer isti procesi oni koji se događaju u kravljem buragu se događaju i kod nas u fermenterima. Znači, bioplinsko postrojenje je jedna velika krava.